Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite prve vijesti Libertas televizije. Raste broj oboljelih od koronavirusa u Hrvatskoj. Nacionalni stožer danas je potvrdio novih 9 slučajeva. Među njima je i dvoje liječnika. Jedan radi u KBC-u Zagreba, drugi u klinici za psihijatriju Vrapče. Trenutno je 65 osoba oboljelo od koronavirusa u Hrvatskoj. 4 ih je izliječeno i pušteno iz bolnice. Više od 9.500 ljudi je u samoizolaciji. Šef stožera i potpredsjednik vlade Davor Božinović najavio je kako će vlada danas, a sabor sutra donijeti izmjene zakona koji će stožeru donijeti veće ovlasti. Znači će to da će se odluke stožera provoditi po svim linijama rada. Najavio je da će se donijeti odluke kojom će se pokušati ograničiti kretanje ljudi, te kako će se pojačati nadzor osoba u samoizolaciji. Prema podacima koji su jutros objavljeni na stranici Worldometers, u svijetu trenutno ima 182.725 slučajeva koronavirusa, a od toga u Kini 80.881 slučaj, a više od 101.000 slučaja je izvan Kine. U Italiji je više od 27.000 slučajeva, u Iranu više od 14.000 slučajeva, u Španjolskoj gotovo 10.000 prijavljenih slučajeva. Do sad je umrlo ukupno 7.174 ljudi diljem svijeta, od toga u Kini 3.226 ljudi, a 3.948 ljudi diljem svijeta. Najviše ljudi van Kine umrlo je u Italiji i to 2158 osoba. Izliječeno je 79.883 ljudi, od toga u Kini 68.690. Prema grubim procjenama, promet u trgovinama i supermarketima u proteklim se danima utrostručio, a niti danas ne opada. Police su pune, straha od nestašice nema, ali i dalje nedostaje kvasca za kruh. U dubrovačkoj trgovini na semaforima već u 10 sati ujutro nije bilo mesa. Evo i zašto. Još uvijek je potražnja veća nego normalno, ali izdana se već pomalo stabilizira u odnosu već na juče i tako da jedno smo u krizi malo s mesom. Danas ga nemamo u dovoljnim količinama zato što isključivo uzimamo od domaćega proizvođača, domaću sirovinu, domaću junetinu i stoga nam ne može zaklati nego tek večeras i sutra ujutro dobijamo u dovoljnim količinama. 5 puta pođe mesa više nego normalni dan, mesa će biti ujutro, sad koliko će doći to niko ne zna, hoće li doći dovoljno, hoćemo li uspjeti prodati sve ili tako. Što je jutros bilo od mesa? A bilo je svega, samo se sve prodava. To ovako, što dođe, pođe. Nema veze, redom, što god ima, sve pođe. I jedna dobra vijest. Kao što se je očekivalo, danas su osjetno pale cijene goriva u Hrvatskoj, pa je tako litra benzina jeftinija za kunu. S cijene od 9 kuna i 98 lipa pala je na 8 kuna i 94 lipe. Nova cijena dizelskog goriva sada je 8 kuna i 63 lipe umjesto dosadašnjih 9 kuna i 27 lipa. Spremnik benzina tako je od ponoći jeftiniji u prosjeku za 44 kune, a spremnik dizela za 35 kuna. I danas je na programu Libertas televizije emisija na dnevnoj bazi s početkom u 16 sati i 30 minuta, a gost je direktor sektora za komercijalne poslove Ivan Maslač. Što se tiče zimskog reda letenja kojim još uvijek pripadamo, otkazani su letovi 2 puta tjedno za Rim, 2 puta tjedno za Barcelonu, tvrtke Vueling. Meni je drago da je to otkazano s obzirom i na Italiju i na Španjolsku kao žarišta ove gripe. Otkazani su letovi i za Varšavu. Što se tiče tvrtke LOT, kao što znate, Poljska je zatvorila svoj zračni prostor i još uvijek lete British na liniji za London Gatwick i Istanbul, tvrtka Turkish i Aegean za Atenu. Što se tiče ljetnog reda letenja koji počinje 29.3., dakle u nedjelju, pomalo dolaze otkazi. Ja evo moram priznati da što se tiče 4. i 5. mjeseca očekujem da će gotovo sve biti otkazano. Poštovani gledatelji, toliko za danas u prvim vijestima Libertas televizije. Više o svemu donosimo u vijestima u 17.30. I ne zaboravite, budite strpljivi. Ako ne morate, nemojte napuštati vlastite domove, jer upravo vi činite razliku. Lijep pozdrav!